28 godina je prošlo od kako je oslobođeni posljednji okupirani dio općine Ivanovići, mjesne zajednice Aljkovići i Seona. Ovaj datum se odlukom općinskog vijeća obilježava kao dan općine Ivanovići i mjesne zajednice Aljkovići. Općina Ivanovići od samog oslobođenja posebnu pažnju posvećuje ovim mjesnim zajednicama. Ulagalo se godinama u povratak i izgradnju porušene infrastrukture. Za općinu Ivanoviće ove dvije mjesne zajednice imaju posebnu važnost. One su se i u ranijem periodu tretirale na jedan poseban način. Na neki način možemo kazati da su bile favorizirane kada je u pitanju izgradnja infrastrukture. I evo, svjedočimo danas, vidimo danas da nakon 28 godina, pa gotovo da nemamo tragova ratnih razaranja i dešavanja ovdje na prostoru mjesne zajednice Aljković i mjesne zajednice Seona. Danas mještani Aljkovića žive ljepšim i ugodnim životom u odnosu na prve povratničke dane. Kako kažu, zahvalni su svim nivoima vlasti koji su ih do sad pomagali, a posebno općini Ivanovići koja i dalje pomaže u razvoju ove najudaljenije mjesne zajednice. Dakle, kroz tih 28 godina koje spominjem je, u kontinuitetu se ulagalo u ove mjesne zajednice sa različitim nivoima vlasti. Krenuši od federacije, znači kantona, do općine koja je ujedno i najveći teret podnijela po tom pitanju. Danas smo svjedoci kako izgleda mjesna zajednica Aljkovići u infrastrukturnom pogledu. Znači, krenuši od osnovne škole, mjesne ambulante, putnih komunikacija, rasvjete, ulica duž sela, zatim mjesni ured, I tako dalje, mnoštvo stvari pozitivno je urađeno, a nadamo se u narednom periodu da će biti rađeno istim intenzitetom. Ovom prilikom od strane boračkih organizacija i općine Ivanovići položeno je cvijeće i odana počast na spomen obilježja šehidima i poginulim borcima Seone i Aljkovića.